I sada isto tako hodočaste po Slavoniji nakon 17 godina. Isto tako ponovo po ko zna koji puta uglavnom govore ista obećanja. Zar trebamo još 4 godine pa da se opet uvjerimo da su to bila lažna obećanja, da Slavonija, da Baranja ništa nije dobila od još jedne vlasti? Zar ćemo još jednom nakon 17 godina lako povjerovati u slatkorječive Sanadere, Milanoviće i Ine koji dolaze iz Zagreba ovdje u Slavoniju i kojima je jedini cilj i interes dobiti glas Slavonca i Baranjca da bi mogli zasjest gore u Zagrebu u fotelje. A kada zasjednu u fotelje, onda i za Slavoniju nije briga. Kakva nam je poljoprivreda i kako živi slavonski seljak? Kakvo je gospodarstvo nakon 12 godina proteklo od rata? Kolika je nezaposlenost u Slavoniji i Baranji? Najveća, dragi moji Slavonci, u Hrvatskoj. Socijalno stanje je ovdje izuzetno teško. Naša djeca završe školovanje, ne mogu naći posao, nego moraju ići za Zagreb, moraju ići još zapadnije, izvan granica Republike Hrvatske. Neće nam pomoći iz Zagreba, ali mi ni ne tražimo pomoć. Mi tražimo da onaj novac koji mi ovdje u Slavoniji i Baranji sami zaradimo, da oni ostane u Slavoniji i Baranji. To tražimo, jer slavonski čovjek je uvijek bio vrijedan, radio je od jutra do mraka i znao je priskrbiti i sebi i svojoj obitelji. I ne treba nam taka pomoć. Tražimo ravnopravnost i nećemo više tolerirati nepravdu. Ne može iz državne blagajne novci odlaziti u Dalmaciju, u Istru, ostajati u Zagrebu, a Slavonija i Baranja da uvijek bude na repu događanja. Nemojmo, dragi moji Slavonci, i ovaj puta nasjesti na laži. Nemojmo rasipati glasove i nemojmo glasove davati onima za koji smo se u proteklom razdoblju uvjerili da ne vode o nama računa, da ne vode računa o Slavoniji, da ne daju novce u Slavoniju. U ove 4 godine kakav je bio odnos i Sanadera i HDZ-a prema Domovinskom ratu? Kriminalizirao je Domovinski rat, Gotovinu izručio u Haag, ovdje sudi našim generalima, herojima Domovinskog rata. Glavaša zatvorio u zatvor gdje je već preko godinu dana. To je Sanaderov odnos prema Domovinskom ratu. Biskupi kažu, ne dajte glas onima koji loše postupaju prema hrvatskim braniteljima. Ne dajte glas onima koji ne cijene i ne brane dostojanstvo Domovinskog rata. Pa zar HDZ je u ove 4 godine, izručujući generale, kriminalizirajući Domovinski rat, branio dostojanstvo Domovinskog rata i dostojanstvo hrvatskih branitelja? Što još biskupi kažu? Pa ne dajte glas onima koji sudjeluju u korupciji, koji nisu se borili protiv korupcije. Pa zar se Sanader borio ove 4 godine protiv korupcije? Dragi moji prijatelji, Slavonija i Baranja u Hrvatski sabor šalje 28 zastupnika. 28 zastupnika ide iz 2 jedinice, iz ovih 5 županija, iz 2 izborne jedinice. Mislim da je došao trenutak odluke, a evo vi svi svjedočite da je to zaista i tako, da HDSSB ima vaše povjerenje i ima vašu potporu. I nemojmo više rasipati glasove, nemojmo vjerovati onima koji dolaze iz Zagreba i sa raznih strana Hrvatske. Vjerujmo sami sebi, vjerujmo, pouzdajmo se u sebe i glasujmo 25. studenog za naše slavonske zastupnike, ljude
koji ste imali prigode pratiti što rade, koji ovdje u Slavoniji žive, kojima je interes da Slavonija i Baranja krene naprijed. Glasujte za Hrvatski demokratski savez Slavonije i Baranje i nositelja liste našeg heroja Domovinskog rata, gospodina Branimira Glavaša. Nemojmo propustiti i ovu šansu, nemojmo rasipati glasove. Konačno Slavonija ima svoju stranku, ukažimo tim ljudima povjerenje, dajte nam potporu i mi ćemo vaše interese, budite uvjereni, kao i do sada u Hrvatskom saboru znati zastupati i znati kako osigurati novce za našu Slavoniju i Baranju.